Gradonačelnik grada Umaga Vili Basaneze, ravnateljice umaških dječjih vrtića Marija Adamović i Ondina Šimičić, voditeljica službe za predškolski odgoj i obrazovanje Ministarstva znanosti i obrazovanja Marija Ivanković, te uzbuđeni polaznici budućeg vrtića, simboličnim su rezanjem vrpce prijateljstva i puštanjem šarenih balona uz odu radosti, svečano otvorili novi umaški dječji vrtić Radost Joya. Gradonačelnik Basaneze u svom je obraćanju povodom svečanog otvaranja podignuo visoko ljestvicu i nacionalne standarde, te u okviru demografske obnove najavio kako će grad Umag biti prvi grad u Hrvatskoj, a i šire, s besplatnim vrtićima za sve svoje male sugrađane, bez liste čekanja i s najvišim standardima. Ovo je povijesni dan za grad Umag, naravno Istarsku županiju i Republiku Hrvatsku iz jednostavnog razloga što smo danas postavili nove standarde koje će svi morati kad-tad pratiti i to je nešto što će svima nama podignuti kvalitetu života u Republici Hrvatskoj. Evo, nalazimo se u novo izgrađenom vrtiću na otprilike 2500 kvadratnih metara korisnog prostora na 7000 metara kvadratnih zemlje sa 10 odgojnih skupina, otprilike za 200 djece i naravno ono što je najbitnije, vrtić je po svim tehnološkim i pedagoškim standardima najmoderniji vrtić u Republici Hrvatskoj. U gradu Umagu nema liste čekanja, svako dijete ima svoje mjesto i ovo je nadstandard kojim smo se podičili jer jednostavno to nam je prioritet kroz naš program megaprojekt Umag grad djece 2010. i 2020. Odlučili smo izgraditi upravo ovaj objekt koji je pedagoški možda jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj gdje na 8 djece dolazi jedna odgojiteljica. I ono što nas najviše danas diči, gdje smo postavili nove standarde, to je prvo novo izgrađeni vrtić u Republici Hrvatskoj, prvi besplatni vrtić i naravno svih ostalih 9 vrtića u gradu Umagu će od 1. travnja 2017. biti besplatni u cijelosti za svih otprilike 600 djece na području grada Umaga. Cijena cijele investicije s nužnim okolnim radovima iznosi 31,4 milijuna kuna, a u cijenu su uračunati troškovi izrade projekta, izgradnje građevine, nadzora, opremanja, vanjskog uređenja i opremanja, izgradnje parkirališta, infrastrukture i okoliša. Otvorenjem vrtića Radost Joya, kojeg će pohađati 200 djece u 10 odgojnih skupina, uz već ranije dostignute pedagoške standarde u predškolskom odgoju i obrazovanju, po čemu je Umag vodeći grad u Hrvatskoj, ovim novim futurističkim zdanjem potvrđuje status grada primjera i grada budućnosti u predškolskom odgoju i obrazovanju u Republici Hrvatskoj. Potvrdila je to i Marija Ivanković, inače voditeljica službe za predškolski odgoj i obrazovanje, Uprave za odgoj i obrazovanje Ministarstva znanosti i obrazovanja, rekavši s oduševljenjem da joj je današnji dan u Umagu jedan od najljepših dana, osim događaja u mojoj obitelji. Zašto? Zato što sam jednostavno ovim što sam vidjela, a na kraju što sam čula, rekla, hvala Bogu, nešto smo učinili za lijepu našu, najbolje što možemo, a to je da jedan grad kaže mojim građanima poklanjam sve ove prostore, sve ovo uloženo i oni će svoju djecu dovoditi tamo na stručni dio, dovešće i tamo gdje će imati stručno osoblje koje će s njima raditi, djecu koja će sama znati otkrivati, istraživati, donositi odluke, buduće građane ovoga grada i najljepše što sam čula, želi demografsku obnovu na način kako to zaista i slijedi, a to je znači od najranije dobi krenuti i polako do staračke dobi da ljudi ostaju u ovome gradu, završavaju studije, da imaju motive, da imaju zbrinutost, da imaju škole nove i ovo njegovo obećanje, njemu svaka čast, da će napraviti i osnovne škole, pa i srednju školu, da bude zaista primjeren prostor, a ovo je čudo 21. stoljeća i mislim da bi taj vrtić trebali svi doći posjetiti i vidjeti koja je tu kvaliteta i s koliko ljubavi je to rađeno. Grad Umag u odgoj i obrazovanje svakog djeteta od rođenja pa do polaska u školu direktno ulaže gotovo 200.000 kuna, dok ulaganja u same zgrade vrtića u proteklih 7 godina u prosjeku iznose 70.000 kuna po djetetu. U konačnici realizirao je i studij za odgoj i predškolsko obrazovanje u Umagu. Svojim dijelima danas postavljamo nove i vidljive standarde, a Umag postaje grad budućnosti, grad besplatnih vrtića i bezgraničnih mogućnosti, zaključio je gradonačelnik Vili Basaneze.